Predgovor. Kad su u noći 20. lipnja 1966. u Lubeškoj bolnici ustanovili iznenadnu smrt velečasnog Wilhelma Buscha, ta se vijest kao požar proširila po čitavoj zemlji. Sutradan su radio i televizija objavljivali ovu za mnoge potresnu vijest. Tko je bio taj čovjek? Velečasni Wilhelm Busch pripada malom broju ljudi čije je poznavanje u javnosti raslo iz godine u godinu. Za života bio je poznat prije svega u njemačkom govornom području. Danas je njegovo ime poznato kako u Hrvatskoj i Bosni, tako i u Sibiru, Južnoj Americi i na rtu Dobre nade. Već tijekom života njegove knjige dosegle su ukupnu nakladu od nekoliko stotina tisuća primjeraka. Ipak, jedna knjiga koja je objavljena tek nakon njegove smrti u međuvremenu je prevedena na mnoge važne svjetske jezike i samo je u posljednjih 10 godina u Hrvatskoj i Bosni podijeljeno oko 200.000 primjeraka, a svuda po svijetu više milijuna. U svim krajevima svijeta danas se nalaze ljudi čiji je život potpuno promijenjen nakon čitanja knjige Isus naša sudbina. Kako je on postao takav čovjek? Iako Wilhelm Busch potječe iz poznate obitelji župnika, u mladim godinama bio je sve samo ne religiozan. Da mu je netko kao mladom časniku u Prvom svjetskom ratu rekao jednom ćeš propovijedati u crkvi, glasno bi se nasmijao i odmahnuo rukom jer ga Bog tada nije zanimao. To se svakako promijenilo kad je mjesecima kasnije u pauzi pri pobjedonosnom napredovanju trupa prema Verdunu svome prijatelju ispričao prljavi vic. Taj se pak nije stigao nasmijati jer ga je u istom trenutku usred srca pogodio dio neprijateljske granate, tako da je umro na mjestu. Još se vidim kako stojim u tom uličnom rovu kad me pogodilo kao neko jako svjetlo, svjetlije od atomskog udara. On sada stoji pred svetim Bogom. I sljedeći zaključak bio je da smo sada drugačije sjedili, pogodilo bi mene i onda bih ja sada stajao pred Bogom. Moj prijatelj je tu ležao mrtav. I nakon mnogo godina prvi put sam sklopio ruke i jednostavno molio: dragi Bože, ne daj da poginem prije nego što saznam da neću ići u pakao. Nekoliko dana kasnije, s Novim zavjetom u ruci, zatvorio se u srušenu francusku seljačku kuću, pao na koljena i molio: Gospodine Isuse, u Bibliji stoji da si došao od Boga kako bi grešnike učinio blaženima. Ja sam grešnik. Ne mogu ti ništa obećati u pogledu budućnosti jer imam loš karakter. Ali ne želim doći u pakao ako sada dobijem metak. I zato se, Gospodine Isuse, predajem tebi od glave do pete. Napravi od mene što god želiš. Nije bilo nekog udara, nikakvih velikih pokretanja, ali kad sam izašao, bio sam pronašao Gospodina i imao sam Gospodina kojem sam pripadao. I Wilhelm Busch je ostao vjeran tom Gospodinu. Kad je nakon rata postao župnik, prvo je u Bielefeldu, a onda do kraja svog života u Essenu, rudarima i prije svega bezbrojnim mladim ljudima, kao župnik za mlade, pokazivao put do Krista. Kad je tog 24. lipnja 1966. potresena velika masa ljudi slijedila njegov lijes do esenškog istočnog groblja i ja sam, dok sam kao 20-godišnjak služio civilni vojni rok, bio jedan od onih koji su plačući išli za njim, jer su tom čovjeku imali zahvaliti za ono odlučujuće u svom životu. Na svečanosti nakon sahrane je dr. Gustav Heinemann, kasnije predsjednik Njemačke, u govoru sažeto opisao tajnu ovog čovjeka. Gdje je bio prisutan, uvijek se nešto događalo. Ali ono bitno kod njega bilo je da je bez ograničenja bio vjeran i probitačan glasnik svoga Gospodina. I nakon 50 godina njegovi govori nisu izgubili ništa od aktualnosti, jer blagostanje i materijalizam posljednjih desetljeća nisu dali odgovor na pitanja smisla i cilja života. Isus je naša jedina šansa koja se neće razotkriti kao iluzija. Uvjerite se sami.